Dakle, ja sam Jerica Zihar, kustosica izložbe Vlado Kristel, koja se večeras otvara u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti. Riječ je o jednoj, nema hrabrosti reći, retrospektivnoj izložbi Vlade Kristla, jer on i dalje je jedan od onih umjetnika na kojem valja proraditi, istraživati i baviti se njima, ali eto, mogu samo naglasiti da Vlado Kristel u hrvatskoj historiografiji je poznat kao autor i pripadnik egzata i novih tendencija, znači negdje do 63. Naravno, veliki filmski radnik, animiranih filmova i nakon toga eksperimentalnih filmova, gdje je uvijek radio, odnosno išao je korak naprijed. Međutim, manje je poznat da je on 60. godine dalje nastavio sa slikama, međutim ne sa bijelim kockicama, kvadratićima, nego sa klasičnim slikarstvom, pejzažem, cvijećem, ženama, mačkama i možemo govoriti doista o jednom vrsnom slikaru. U ostalom i na nadgrobnom spomeniku mu piše Maler. Što onda možemo vidjeti na ovoj izložbi ovdje? Izložba ima jednu priču. Meni je bilo izuzetno zadovoljstvo raditi na tom projektu, stoga što sam došla i do mnogih drugih izvora preko obitelji Kristel, koja čuva fotografije, rukopise iz 1932. Onda čuva fotografije, jer obitelj Kristel je neko vrijeme živjela na Sušaku od 38. do 41. pa se Kristel školova na Sušaku i na Senju. Ima puno ono omica u abaciji, ja i Lacek na Trsatu. To lijepo razdoblje, sam je kasnije priznao, to sretno razdoblje opjevao je u poglavlju Trsat u zbirci Pet bijelih stepenica. Onda opet nekako vezanje za Rijeku, odlazi za Čile u potrazi za ocem iz Riječke Luka, ali isto tako se vraća kao slijepi putnik 59. i završava u Riječkom zatvoru. Onda se javlja opet kao umjetnik, prisutan je na salonu 54, 59, 61, znači u sasvim jednoj drugoj ulozi. Tako da imamo tu priču nekako od začetka, znači od rođenja, kroz fotografije, arhivsku građu, crteže i onda postane onaj Kristel koji se počne baviti abstrakcijom, koji radi Don Kihota, koji dobiva mnoge međunarodne nagrade, 60. prijelaz u drugu sredinu, Njemačku. Znači, pratimo jedan hodogram jednog životnog puta koji se bavio umjetnošću. A tu mislimo i na poeziju, mislimo i na različite druge izražajne medije, koji bi danas rekli da je Kristel bio jedan multimedijalni umjetnik. Do kada će izložba biti dostupna Riječanima? Izložba je otvorena do, mislim, 6. veljače i radi gotovo svakodnevno, osim ponedjeljka, od 10 do 13 i od 17 do 19 sati. Kapetani, opašite se sjenom. Eskadroni, eskadroni naprijed, vjerni psi. Daleko Dunav teče. Slika preča od bilo koje stvarnosti, sad me diže u nebesa besmrtnika. Evo, rane Kristove riječke sekvence možemo vezati za njegovo sretno djetinjstvo. A onda slijede one druge, Kristel kao neprilagođeni, Kristel kao anarcho-boem, Kristel kao najnebouzdaniji i najbeskompromisniji ljubavac umjetnosti, Kristel kao genij, Kristel kao buntovnik, Kristel kao veliki nepoznati, Kristel i tako dalje i tako dalje. U brojnim varijantama i varijablima pozitivno-negativnih epiteta, njegovo je ime opisano na stranicama europske povijesti umjetnosti. Djelujući u dvije kulturne sredine, od početka 50. do početka 60. prošlog stoljeća u Hrvatskoj, a nakon toga više desetljeća u Njemačkoj, neosporno ustvrđeno njegovo magistralno mjesto u umjetnosti druge polovice 20. stoljeća. Dobar večer. Poštovani dame i gospodo, evo imam večeras tu čast pozdraviti vas u ime gradonačelnika grada Rijeke, gospodina Vojka Obrestova, kao naravno svoje osobno ime. Poštovani članovi obitelji Kristel, poštovana ravnateljice, dragi sugrađani i gosti, lijepo je biti večeras ovdje, prigodom ove izložbe. Vlado Kristel dio je svojega djetinjstva proveo u Rijeci i na Sušaku. Svoje prvo
životne utiske ponio upravo odavde, iz naše Rijeke. Iz svega što je večeras rečeno, saznajemo da je i kao čovjek i kao umjetnik bio potpuni nekonformist, a fan terrible u punom smislu te riječi. Usuđujem se vjerovati da je naš tih, ali odličan primorski inat, odigrao važnu ulogu u formiranju njegova karaktera. Znalci kažu da je Kristel bio jedan od očeva hrvatske abstrakcije, jedan od najslobodnijih i najinteligentnijih umova hrvatske umjetnosti. Otvarajući ovu izložbu filmskog autora, pjesnika i prvenstveno slikara Vlade Kristla, želio bih da svatko od nas, svaki posjetitelj ove izložbe, stvori svoj odnos prema izloženim djelima ovog velikana hrvatske avangarde. Izražavam poštovanje prema obitelji Kristel, te zahvalnost Goethe institutu iz Zagreba, koji je uz Ministarstvo kulture Republike Hrvatske i grad Rijeku omogućio ovu izložbu, a Muzeju moderne suvremene umjetnosti u Rijeci srdačne čestitke na odlično odrađenom poslu. Pozivam vas da zajedno pogledamo izložbu.